Hvaljen Isus i Marija. Sve vas srdačno pozdravljam u još jednoj od kateheza o Svetom Josipu. Ove godine razmišljamo o ovom svecu, čuvaru svete obitelji i zaštitniku domovine Hrvatske, jer je Papa Franjo proglasio ovu godinu godinom Svetoga Josipa i sve nas potiče ne samo da razmišljamo, nego da se zagledamo u njegov primjer i da po njegovu primjeru živimo, da slijedimo Isusa Krista, da budemo predani Božjoj volji. Danas želimo razmišljati o Svetom Josipu kao mužu, kao muškarcu i želimo razmišljati općenito o muškarcu u Božjemu planu. Ne bi bilo loše krenuti od samog početka, od prvih stranica Svetog pisma gdje vidimo kako Bog stvara muškarca, stvara čitav svijet, stvara sve bilje, sve životinje, sve ono što je na ovome svijetu, ali kao vrhunac Božjega stvaranja jest čovjek. Najprije stvara muškarca i tome muškarcu daje vrlo jasan zadatak da sve podloži sebi na ovome svijetu, da svemu daje ime. Gledajući primjer Adama, gledajući kako se lik muškarca razvija kroz Sveto pismo, dolazimo do Svetog Josipa, do čuvara svete obitelji i do onoga koji poput Adama treba dati ime. Znamo da mu je Bog dao jasan zadatak po anđelu da imenuje, da da ime svome sinu, odnosno Božjemu sinu, da mu nadjene ime Isus i da po tom imenu bude prepoznatljiv. No ne samo to da mu daje ime, sa imenom daje i sve ostalo što ide uz ime. Daje mu pripadnost jednoj obitelji, pripadnost jednoj zajednici i mi znamo da zahvaljujući Svetom Josipu zapravo Isus jest potomak Davidov, pripada Davidovoj lozi i znamo da se po Svetom Josipu zapravo u Isusu ispunja sve ono što su puno prije njega navijestili proroci i svi oni koji su u Božje ime govorili i vodili Božji narod. Evo, gledajući taj svijetli primjer, svatko od nas se već na početku može pitati kako mi slijedimo Božji naum, kako slušamo Božju riječ i kako poput Josipa nadahnuti tom Božjom riječju živimo svoje poslanje u konkretnosti života. U kontekstu teme o kojoj danas govorimo, razmišljamo o Svetom Josipu kao muškarcu koji je bio hrabar i odvažan. Zašto je bitno biti hrabar? Naravno, uz muškarca se veže ta odlika hrabrosti, odvažnosti, no čini se da danas muževnost jest u krizi, da su muškarci vrlo često pogubljeni, a osobito to sam kao svećenik primjećujem kod mnogih mladića koji se preispituju i vrlo teško dolaze do nekih odluka u životu, vrlo teško odabiru, odnosno prihvaćaju svoj poziv i odvažuju se onda slijediti taj poziv koji im je Bog uputio. Zato je dobro usmjeriti svoj pogled na Svetog Josipa i pitati se u čemu se vidi ta njegova hrabrost, u čemu je njegova odvažnost. On živi u jednom kontekstu koji nije nimalo jednostavan. Dobiva poruku od Boga, dobiva jedno određeno poslanje i to poslanje treba živjeti. No ono što je pred njim nadilazi sve njegove snage, nadilazi njegov razum, toliko da mu Bog u jednom trenutku šalje i anđela da mu pojasni tu situaciju, da mu kaže: Josipe, ne boj se, ne brini se, to što je u Mariji začeto, to je doista od Boga. Nije to nešto što je ljudsko, nije plod ljudskog rada ili ljudskih odnosa, nego je Bog taj koji djeluje. Evo, prva stvar je da Josip tu treba biti hrabar i prihvatiti ono što mu Bog šalje. Biti odvažan u tome i jednostavno baciti se u tu avanturu s Bogom. I to je ono što se zapravo uvijek traži u odnosu s Gospodinom. To je ono što je uvijek potrebno ako čovjek želi biti odvažan. Jednostavno moraš imati povjerenja u onoga koji ti je uputio neku poruku. Moraš jednostavno imati povjerenja i krenuti hrabro, bez previše razmišljanja i kalkuliranja, nego pokušati i onda vidjeti s Božjom pomoću što će se dogoditi u svim tim situacijama koje će slijediti. Sveti Josip hrabro prihvaća tu svoju zadaću. Naravno da nije jednostavno i da nije uvijek u svemu siguran. Kad Isus dođe na svijet, znamo da je morao poći s Marijom u Betlehem kako bi se Isus tamo rodio. Morao je napraviti određeno putovanje, morao je preći određene kilometre i ne malo puta proći da bi došao do Betlehema kako bi se Isus tamo rodio i kako bi bio onaj koji dolazi iz Betlehema, kako bi stvarno bio onaj iz loze Davidove. No, u Betlehemu znamo da Josip nije susreo ljude koji ga čekaju raširenih ruku
iako dolazi među svoju rodbinu, među poznanike, među obitelj koja je iz toga kraja, nije naišao na otvorena vrata, nego je morao pronaći za Mariju i za novorođenče jedno mjesto koje je nedostojno čovjeka. Morao je ući u jednu štalu i tu štalu pripraviti da bi se mogao roditi kralj ovoga svijeta, da bi se Gospodin mogao roditi, da bi mogao ući u ovaj svijet. Evo, tu je opet trebalo odvažnosti. Trebao je jednostavno kao muškarac izboriti se, pronaći načina, ne pokleknuti, ne pogubiti se u tome trenutku, nego vjerujući da Bog i u najtežim situacijama života brine i da će providjeti, živjeti ono što mu je dano bilo u tom trenutku. Nakon toga znamo da je sveti Josip sa svetom obitelji, sa Marijom i Isusom morao poći u Egipat. Još jedna nesigurnost u njegovu životu što pokazuje da njega nisu čekali lagodni trenuci bez nekakvih poteškoća, nego jedna za drugom su se nizale, čime zapravo nalikuje na živote svakoga od nas. Josip u tom trenutku opet vjeruje Bogu. Posluša glas anđela koji mu progovara u snu: idi u Egipat, makni se, skloni se, jer mnogi rade o glavi djetetu, žele ga ukloniti, on je smetnja. Odlazi tamo i tamo započinje jedan novi život, to jest nastavlja ono što je započeo prije u obećanoj zemlji. I poput Izraelaca koji su pošli u Egipat, i sveta obitelj tamo proživljava svoje vrijeme. Proživljava prve godine Isusova života u Egiptu, da bi se kroz te godine pripremio za povratak u obećanu zemlju kako bi se vratio u svoj kraj. Ono što zaključujem da je trebalo puno hrabrosti u svim tim trenucima. Hod Josipa i hod svete obitelji možemo reći da nalikuje i na hod našega naroda koji je puno puta bio u progonstvima. Puno puta je trebalo odvažnosti da napustiš sigurnost vlastitoga doma, da napustiš vlastitu domovinu, da pođeš u neki drugi kraj i da tamo započneš ispočetka, da tražiš jednostavno u Bogu sigurnost, jer shvaćaš da sve ono što imaš i što je činilo se sigurno zapravo nije sigurno, da je u jednom trenutku sve nestalo. Možda nije loše spomenuti godinu i vrijeme u kojem se nalazimo, ovu godinu koja je iza nas, koja je nekako porušila sve naše planove, sve naše ideje, koja nam je pokazala da sve ono što smo mi mislili da je sigurno i da je jasno, da zapravo tako nije. I da nije problem što se stvari događaju drugačije od našega plana, nego je bit da naučimo živjeti u onome što nam je darovano u određenom trenutku. I za Josipa možemo reći da je on stvarno takav, da je čovjek, muškarac, koji odvažno živi trenutak koji mu je dan, koji s povjerenjem u Boga proživljava sve svoje situacije, iako ne zna što će biti, što će se događati, vjeruje da Bog zna, vjeruje da je Božji plan puno veći i dopušta da ga Bog vodi iz situacije u situaciju. Govoreći o hrabrosti, jako bitno je spomenuti i Josipovu hrabrost muškarca koji nježno ljubi. Što znači nježno ljubiti? Kako to Josip nježno ljubi? Ta nježnost nije pitanje nekakve mlakosti, nije pitanje gubitka muževnosti, nego muževno ljubiti, ali nježno. Ta nježnost proizlazi iz odnosa s Bogom. Ta nježnost proizlazi iz svijesti kakav je Bog prema čovjeku i svijesti da je Bog milosrdan, da je Bog pun ljubavi. I čovjek kada iskreno stoji pred Bogom, kada pogleda sebe kakav jest, kada je svjestan i spoznaje svoje slabosti, grijehe, mane, sve svoje padove i nedostatke, sve životne pogreške, jednostavno pred Bogom ne može, a ne prepoznat da je Bog velik. Ne može, a ne prepoznat da je Bog taj koji ljubi, kojemu nije problem što smo pogriješili, nego mu je bitno da se popravimo, da ispravimo svoje greške i da počnemo živjeti dostojanstveno, da počnemo živjeti čestito. Vjerujem da sveti Josip, stojeći pred Bogom, jednostavno prepoznaje koliko je Bog velik, koliko je Bog dobar. I u toj ljubavi koju prima od Boga, živi ljubav u odnosu prema Mariji i prema Isusu. Isus, gledajući Josipa, zapravo shvaća kakav muškarac treba biti. Shvaća što to znači biti nježan prema ženi, biti obazriv, ljubiti svoju ženu, brinuti o njoj, znati se podložiti, kako će to sveti Pavao kasnije reći, podložiti se, to jest podignuti, nositi, brinuti o onom, odnosno onoj i onima koji su mu povjereni. Mislim da je to danas jako bitno za svakoga muškarca, da zna stati pred Boga, da zna pred Bogom
biti jednostavan, da jednostavno u poniznosti prepoznaje da ga Bog voli, da Bog ne osuđuje, da ne bude opterećen s onim što je bilo, sa pogreškama koje je učinio kroz život, nego kajući se za sve ono što je učinjeno krivo, moli Gospodine, evo, primi ove moje molitve, Gospodine, budi mi milosrdan i daj, Gospodine, da ja po tom milosrđu koje sam od Tebe primio budem milosrdan, daj da i ja budem blag. Sam Isus će za sebe reći kasnije, ja sam blaga i ponizna srca. Evo, srce koje prepoznaje potrebe drugoga, koje je nježno prema drugome i drugome u blagosti daje ono što mu je potrebno. Možemo reći da je Isusova blagost vrlo jasna, iako nekad se čini kao da nije blag, jer imamo situaciju u hramu kad istjera, kad protjera one kojima tamo nije mjesto. Ali zapravo to govori o pravoj blagosti, da drugome daje ono što mu treba i ako treba opomenuti, ako treba istjerati, ako treba biti čak i neugodan, u ljubavi će to napraviti. S druge strane, ako nekoga treba pomilovati, zagrliti, onda će to napraviti kao što je napravio sa onom grešnicom koja je rekao, evo, ja te ne osuđujem, idi i nemoj više griješiti. Ljubim te, ali popravi se. Nemoj ostati u tom stanju u kojemu se živjela do sada. Često se u našem vjerničkom životu postavlja pitanje Božje volje. Što je to Božja volja za nas i kako prihvatiti Božju volju? Gledajući svetog Josipa, primjećujemo da je Božja volja veća od njegovog plana. On je bio čovjek za kojega znamo, kako Evanđelje svjedoči, koji je zaručen s Marijom. Planirali su se oženiti. Vjerojatno su u tom planu imali i djecu, znači osnivanje obitelji, ne samo da budu jedan bračni par. Vjerojatno su planirali mnoge druge stvari koje su povezane s tim. No u jednom trenutku Bog dolazi i taj njegov plan remeti. Bog to naravno nije napravio samo da bi poremetio njegov plan, kao što se često događa u našem životu, nego Bog dolazi intervencijom anđela kako bi mu rekao, imam veći plan za tebe. Za tebe sam zamislio nešto puno ljepše nego što si ti mogao uopće zamisliti, nego što ti uopće možeš poželjeti. Josip treba prihvatiti taj plan. Josip treba prihvatiti da je volja Božja drugačija, ali ne u suprotnosti sa njegovom voljom, i to je jako bitno naglasiti. Božja volja nije protiv nas. Božja volja je ostvarenje onog najljepšeg i najboljeg plana za nas. I zato Josip, otvarajući svoje srce Bogu, počinje malo pomalo živjeti Božju volju. Počinje živjeti taj plan koji ga nadmašuje. Ulazeći u taj plan, jednostavno se vidi da Josip ima vjere. I jako je teško živjeti Božju volju ako čovjek nema vjere. Kad čovjek bez vjere pristupa situacijama koje mu Bog nudi u životu, a ne želi ih prihvatiti, onda se u čovjeku redovito rađa frustracija, ljutnja, preispitivanje. Zašto? Da nije pitanje nekakve krivnje, da ne postoji nekakav problem zbog čega mi se ovo sada događa. Josip se ne pita je li ovo zbog nečega, nego postavlja pitanje zašto je ovo. Josip postavlja pitanje koji je cilj, što Bog želi sa mnom. I mislim da je to ispravan stav koji svatko od nas treba naučiti živjeti i postavljati si svakoga dana. Što Bože želiš sa mnom? Naše je da planiramo, jer normalno je da u svijetu, u životu kojega nam je Bog dao, imamo planove, da razmišljamo o nečemu. Ali isto tako je jako bitno da naučimo da ti naši planovi ne moraju biti ostvareni onako kako smo ih zamislili. Jako je važno biti svjestan da je Božji plan uvijek veći od našega i da je njemu bitno naše dobro, ono najviše dobro, da dođemo do njega, da dođemo do zajedništva s njime u vječnosti. A sve ono što živimo na ovom našem životnom putu zapravo jest prema toj vječnosti, odnosno usmjerava nas ka vječnosti.